Da li to znači da je HSLS sad zapravo vraća svojim izvorišnim korijenima u biti u kojima će promovirati klasični liberalizam ovako i da li, je li to sad definitivno smjer kojim je stranka odlučila ići? Prvo, Sabor je protekao u jednoj vrlo lijepoj i demokratskoj atmosferi, što smatram da je bitno za jednu liberalnu stranku. Dugo vremena, već jedno dvije godine u javnosti se pričalo o tome kako će Hrebak preuzeti HSLS. I malo je to onako postalo kao da, ne znam, kao da je stranka dinastija, pa eto sad ćemo mirno prenijeti vlast sa jednog čovjeka na drugog. Međutim, onda se pojavio i protukandidat koji je cijeloj toj priči dao jednu demokratičnost i pluralizam što smo svi mi u stranci pozdravili. Dario Hrebak je na kraju izabran za predsjednika HSLS-a sa, mislim da je bilo 82% ili 80% glasova delegata. Izabrano je i novo vodstvo, dakle 4 potpredsjednika. I članovi našeg najvažnijeg tijela, a to je Središnje vijeće stranke i statutarna i nadzorni odbor. Da, HSLS će se izborom Hrebaka pozicionirati ponovno na onim tekovinama, inače ne volim tu riječ, sad mi nijedna druga ne... Tekovinama revolucije. Da, onoga što su zapravo započeli naši osnivači. I Gotovac i Budiša su imali tu jednu ideju slobodnog društva i slobodnog čovjeka u tom društvu, na koncu i slobodne Hrvatske, za koju su i robijali. Međutim, nisu ostali na pozicijama tog nekog velikog čistog hrvatstva itd. Nego su sanjali zemlju koja će biti otvorena, koja će biti tolerantna i koja će ponuditi jednu građansku opciju i koja će graditi građansko društvo koje je devastirano još od, pa još usudio bih se reći, od propasti Austro-Ugarske monarhije. Mi nemamo pravo građansko društvo. Međutim, nova su vremena i novi su trendovi. Budiša i Gotovac su započeli nešto što je bilo bitno u to vrijeme da se izbore za demokraciju, da se izbore za slobodnog čovjeka. Međutim, nisu puno pričali o ekonomiji i slobodnom tržištu, iako su mu, naravno da su mu težili. Međutim, tada je bilo vrijeme kada je društvo trebalo u prvom redu izgraditi, ja bih rekao, svjetonazorski. Pozicionirati ga u građansku domenu. Koliko su u tome uspjeli, ja bih rekao da jesu i nisu, jer jako je teško bilo u tim godinama biti uzbog HDZ-u. Sada, kažem, novo je vrijeme, novi su trendovi. Nas u prvom redu sada zanima blagostanje i prosperitet svakog pojedinca u Hrvatskoj. Dakle, to je onaj temelj koji je HSLS-u uvijek bio, ajmo reći tako, u krvi, a to je borba za čovjeka. Da taj jedan mali, sitni pojedinac kojemu država mora pružiti samo okvir u kojem će djelovati i pustiti mu da se razvija ili kao poduzetnik, ili kao radnik, ili kao ono što on zapravo želi biti, naravno u skladu sa zakonom. Ja vjerujem da postoji jedan bazen liberalnih birača u Hrvatskoj, od nekih, pa neki kažu od 8 do 15% da postoji ljudi koji liberalno razmišljaju, mada neki nisu ni svjesni da su zapravo liberali. I smatram da HSLS tu može sa Hrebakom na čelu zahvatiti dobar dio tih birača, upravo zbog njegovih metoda i njegovog načina vođenja Bjelovara. Gdje je on zapravo postao nacionalno prepoznatljiv upravo zbog toga što radi u Bjelovaru. Sad kao predsjednik stranke će se morati više zajedno sa svima nama, naravno, posvetiti dizanju stranke, dizanju te
kapilarnosti po cijeloj Hrvatskoj, jer mislim, stranka bez ogranaka i bez ljudi na terenu naravno da ne živi. Imamo svog predsjedničkog kandidata, odnosno nezavisnog predsjedničkog kandidata kojeg podržavamo u ovoj trci. Evo sutra počinje prikupljanje potpisa, to nam je sad prvi veliki zadatak, da zapravo i stranku pozicioniramo i da ju ponovno vratimo na političku scenu u Hrvatskoj. I mislim da u sljedećem razdoblju od HSLS-a se može očekivati točno to. Protiv uravnilovke, za slobodno tržište u svakom pogledu, za slobodnog pojedinca na tom slobodnom tržištu, za dereguliranje svih ovih nameta koji ovu državu koče, odnosno poduzetnika i radnika, i na dodatno rasterećenje gospodarstva i smanjivanje poreza. I mislim da je to glavna nit vodilja koja će, nadam se, HSLS vratiti na možda ne na one grane na kojima je bio 90. ali na jednu poziciju da pri sastavljanju sljedeće vlade ima toliku moć da može nametnuti neke svoje teme za koje se spreman boriti. Dobro, ono što Hrvatskoj zapravo javnosti, političkoj sceni nasušno treba, to jesu doista nove, ne toliko nove ideje, jer u principu ovo sve što pričamo se već neko vrijeme u većoj ili manjoj mjeri govori, iako su tu konkretno samo pojedinci zapravo nositelji tih određenih klasično liberalnih ideja, tako da apsolutno osobno podržavam dolazak bilo koje opcije koja će takvo jedno tržište u biti misli političke malo obogatiti, jer ovaj učmali duopol je, koliko god imao i dalje veliko članstvo, veliki broj sljedbenika, veliki broj ljudi koji imaju izravne koristi, naravno od toga još uvijek je, osim što je međusobno izuzetno sličan, ima problem što je dobar dio njegovih temeljnih ideja dosta je poprilično zastario, to se zapravo posebno referiram na nominalno lijevi dio spektra. Tako da bilo koja opcija koja će nuditi ono za što se mi klasični liberali zalažemo, podržavamo apsolutno u bilo kojem obliku. Sad, jel, da li će to još tako biti komunicirano u javnosti, dodatno ćemo vidjeti. Da, u javnosti postoji jedna ta blokada, mediji su, mainstream mediji u Hrvatskoj su jako, jako nastrojeni. Ne bih rekao da su generalno nastrojeni lijevo, nego je količina ljudi koja dobiva prime time u tim medijima je jako lijevo orijentirana. Šta god se događa, zove se predstavnike sindikata koji znaju, znamo svi koji je njihov stav. Svako ima naravno legitimno pravo boriti se za svoja prava, ali ne na način da monopolizira javni prostor i da monopolizira taj jedan javni diskurs, i to se često događa na jedan vrlo, vrlo ovako nekulturan i neugodan način. I mislim da je konačno krajnje vrijeme da počnemo pričati o nekim temama u Hrvatskoj i da prestanemo stavljati ono veto i ljagu na teme ko što je slobodno tržište, ko što je individualna sloboda, ko što su te neke stvari koje su... Jer mi kao klasični liberali smo stalno pod napadom nekim. Ljevica nas napada zbog ekonomije, desnica nas napada zbog ekonomije, jer su i hrvatska desnica je 95% čista ekonomska ljevica, a onda nas i napada zbog individualnih prava. Što prava pojedinaca, što prava manjine, što prava svih ostalih. I ljevica nas napada zbog toga isto. Evo recimo pitanje slobode govora. Ne, smo isto stalno u konfliktu sa ljevicom. Smo mi za potpunu slobodu govora, osim naravno i direktnog pozivanja na nasilje, dok bi ljevica opet to kažnjavala. I zato smatram da definitivno ovaj potez, jako mi je drago da je gospodin Pek postao predsjednik HSLS-a, već smo ga dugo zvali da dođe u podcast, zbog ovo je za ne može, ali to će se isto promijeniti. Jer ono, vidimo da kronično fali u javnosti, političkoj javnosti, a općenito u javnom diskursu tih klasično liberalnih ideja, koje se sad malo javljaju, počele su izlaziti van, ali moramo raditi, moramo graditi puno na tome.